Nadahnuti inicijativom fondacije True Colors, koju je utemeljila kantautorica Cyndi Lauper, a koja je 27. travnja u SAD-u proglasila Nacionalnim danom svjesnosti o problemu mladih LGBT beskućnika, LGBTIQ+ kolektiv za radnička i socijalna pitanja odlučio je i u Zagrebu organizirati akciju kako bi upozorili na nevidljivost i zanemarenost ovoga problema i u Hrvatskoj. LGBTIQ+ beskućništvo izravna je posljedica gubitka podrške obitelji, a bez doma i financijskog oslonca mlade osobe ne mogu nastaviti sa školovanjem ili ostvariti pristup zdravstvenoj skrbi. Besplatna i prilagođena zdravstvena skrb, besplatno obrazovanje, pokretanje stambenih zajednica za mlade LGBTIQ+ osobe na ulici, besplatan javni prijevoz i otvaranje gradskih prostora beskućnicima temeljni su zahtjevi koji nas okupljaju, istakli su. Postotak mladih LGBTIQ+ beskućnika 20 do 40% u SAD-u, Kanadi i Velikoj Britaniji potaknuo je začetnicu akcije da je nazove od 40 do 0. U tome se zrcali i cilj ovog našeg okupljanja, potpuno dokidanje ovog itekako poražavajućeg postotka. Na tome namjeravamo nastaviti raditi adresiranjem ovoga problema na svim razinama i borbom za stambene politike zasnovane na ekonomskoj i socijalnoj pravdi, kao i za dostupnost hrane, obrazovanja i zdravstvene skrbi svima, poručila je LGBTIQ+ kolektiva za radnička i socijalna pitanja. Sad već podužoj koloni novinara koji ostaju bez posla na HRT-u, a u skladu s novom političkom paradigmom koja ne trpi samo misleće i ne daj Bože kritički misleće novinare i novinarke, pridružio se i dugogodišnji radijski i TV novinar HRT-a Ivica Štorić. On je o iznenadnom i bez službenog objašnjenja otkazanom ugovoru o honorarnoj suradnji odlučio i javno progovoriti, a na to poziva i druge. Ivica Štorić u razgovoru za Kroll.hr kazao je kako ga je otkazivanje ugovora o suradnji prošlog petka, bez ikakvog pismenog objašnjenja ili konkretnog razloga, razljutilo do krajnjih granica. Odluku mu je priopćio njegov urednik u HRT centru Zadar, gdje je Štorić radio kao voditelj jutarnjeg programa Radio Zadra. Kaže i kako su mu i ranije nadređeni znali prenositi poruke s vrha, kako bi trebao pripaziti na svoje komentare, no situacija se drastično pogoršala nakon dolaska Siniše Kovačića na mjesto vršitelja dužnosti ravnatelja HRT-a. Dodaje da je danas situacija takva da mu se kolege ne usude pružiti pismenu podršku, iako mu svi iz centra HRT Zadar daju usmenu podršku. Nisam ja jedini, moj slučaj je postao javan, jer sam ja tako htio, ali to se događa svakodnevno. Žalosno je da u toj kući ima stotine profesionalaca koji nisu prepoznati, šute zbog obitelji, kredita i životnih okolnosti. Ipak pozivam i druge kolege da javno progovore, jer im poručujem: danas sam to ja, a sutra to možeš biti i ti, kazao je Štorić. Premda je na prosinačkom referendumu bračna jednakost u Sloveniji srušena, državni zbor je u četvrtak s 54 glasa za i 15 protiv usvojio zakon o životnom partnerstvu. Ovim zakonom istospolni parovi dobivaju sva prava iz braka, osim posvajanja djece i medicinski potpomognute oplodnje. Prijedlog novog zakona državnom zboru, dan nakon referenduma, uputio je Jani Moderndorfer iz stranke Modernog centra. Zakonu su se usprotivili zastupnici Nove Slovenije, kršćanskih demokrata te Slovenske demokratske stranke Janeza Janše, kazavši kako je njime izigrana volja birača, a podnijeli su amandman kojim bi se državnim službenicima i matičarima omogućio priziv savjesti iz osobnog, religioznog, filozofskog ili drugog opravdanog razloga, no taj amandman nije prihvaćen. Nakon što je Norveška luteranska crkva odobrila crkvena vjenčanja istospolnih parova, iz tamošnje katoličke crkve najavljuju kako će od Vatikana tražiti pismenu dozvolu za prestanak obavljanja vjenčanja u njihovim crkvama. Očigledno je kako trebamo odvojiti naša crkvena vjenčanja od drugih. To je pitanje liturgije i ne predstavlja nužno veću promjenu moralnih vrijednosti u našem društvu. No političari bi mogli postati agresivni prema crkvama koje odbijaju obavljati ta vjenčanja i za nas je najbolje da prestanemo obavljati vjenčanja u ime države. Uputio je priopćenje biskup Bernd Eidsvik iz Osla. Istospolni brak zakonski je priznat u Norveškoj od 2009. a tamošnja luteranska crkva odobrava i zaređivanje gej svećenika. Očekuje se kako će Norveška crkva odobriti prijedlog koji bi omogućio istospolnim parovima vjenčanje u svim crkvama u zemlji.
Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.